Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Ja bih htjela nešto reći na temu pregovora u javnim službama, odnosno najavljenog prosvjeda sindikata koji, ako se ne varam, je jučer bio najavljen. Htjela bih prvo možda reći nekoliko načela koje smatram bitnima za ovu raspravu, a to je da je politika plaća i općenito rast plaća jedna od ključnih poluga i za zadržavanje životnog standarda, ali jedna od ključnih poluga, naravno ne jedina, za politiku zadržavanja radnika i radnica u svim sektorima, naročito u ključnim sektorima. Mi kada govorimo o javnim službama, govorimo dakle upravo o liječnicima, o medicinskim sestrama, o učiteljicama i učiteljima, dakle onim ključnim sektorima za koji smo puno puta čuli da zapravo su deficitarna zanimanja i da u tim sektorima imamo nedostatak radne snage. Dakle, u interesu i države i društva u cjelini je naravno da se poboljšava materijalni status radnica i radnika u ovom sektoru. Ono što je realan problem je da su, i to smo puno puta već čuli u javnosti, je da je inflacija pojela plaće, odnosno da je zapravo, s obzirom na velik rast inflacije, da se ove godine dogodio i realan pad plaća, a to isto očekujemo i iduće godine, budući da unatoč usporavanju očekuje se ipak dalji rast, očekuje se inflacija na razini od 6-7% kako najavljuju sami sindikati. Ono što sigurno, ako itko može povećavati plaće, onda to može država, s obzirom na veličinu svog proračuna, s obzirom da je zbog rasta inflacije također došlo do dodatnih prihoda u proračunu, pogotovo ako gledamo prihode kroz sustav PDV-a i ako gledamo neke pozitivna gospodarska kretanja, recimo rast BDP-a o kojem je pričao premijer. Tako da u tom smislu zahtjev sindikata je svakako opravdan i ja očekujem da će država zapravo ponuditi nešto bolje uvjete za sindikate. Pregovori još uvijek traju i ja se nadam da ćemo doći do nešto boljih rezultata, jer kao što sam rekla, mislim da je to jedna od ključnih politika. Ono što isto tako bih htjela naglasiti je da kada govorimo o sindikalnim prosvjedima, to je jednostavno isto tako dio kolektivnog pregovaranja, odnosno u situaciji kada socijalni partneri ne mogu naći zajednički jezik, najnormalnije je da se sindikati upuste u industrijske akcije i da brane interese svog članstva. Ono što bih zaključno rekla na ovu temu je da trebamo stvari gledati u nešto dužem roku. Mislim da tu, da je nešto na što recimo istraživači u ovom sektoru duže vremena upozoravaju, da trebamo napraviti reda u sustavu kolektivnog pregovaranja, naročito u politikama plaća. To znači da bi bilo dobro uvesti nekakav stabilan model za rast plaća koji bi uključivao pokazatelje kao što su inflacija, troškovi života, profitabilnost u pojedinim sektorima itd. I zapravo takav model bi nam uvelike pomogao i što bi stvorio neki tip stabilnosti zapravo, očekivanja radnica i radnika, a s druge strane i stabilnost planiranja i predvidljivost planiranja državnog proračuna ukoliko je država poslodavac. Tako da zapravo mislim da ono što je dugotrajna politika jest uvođenje reda u tom sustavu. Evo, zahvaljujem.